Di ste ljudi, dobrodošli na kanal Umorni tata, nekadašnji umorni pas. Oni koji me prate znaju da je tata u biti umorni pas. Danas je video u smislu da ću vam se predstaviti tko sam, šta sam, zašto sam i odgovorit ću na pitanja koje ste mi postavljali u inbox. Isto tako sam smislio nekoliko pitanja na koje ću vam rado dati odgovor kako bi se upravo uspio predstaviti u nekoliko minuta. Dakle, kao prvo, ovaj kanal je čista zabava, nema politike, nema nasilja, nema vrijeđanja, kuhamo, zezamo se. Ono kad vidite tatu, da tata goliša hoda po kuhinji i tako dalje, debel, jednostavno je ljeto, 35 stupnjeva je, odnosno iznad 30 stupnjeva. Mi živimo u Njemačkoj već 13 godina, doselili smo se iz Zagreba, ja sam inače podrijetlom iz Slavonije. Živio sam u Zagrebu i radio u Zagrebu jedno vrijeme na Rebru kao intenzivni, znači tehničar na intenzivnoj ili ti viši tehničar na jedinici intenzivne njege, gdje sam se prebacio u blizinu Minhena i tu već godinama radim kao anesteziološki tehničar. Završio sam dodatna školovanja ovdje u Njemačkoj, tako da sam malo i nadogradio taj svoj stupanj obrazovanja na onaj studij iz Hrvatske. Da li se razmišljamo vratiti u Hrvatskoj? Razmišljamo i radimo na tome, ali o planovima se previše ne priča kako ne bi propali. Evo ovako, ono što me isto dosta pitate jest koliko sam visok, koliko sam težak. Tu i tamo ste vidjeli škembicu, ali ne biste vjerovali, tata je prije bio strašno fit, znači godine fitnessa iza mene, prije nego što mi se dogodila nesreća na radu. Nije to tako jednostavno, nije to tako lako, tako da u svakom slučaju to ćeš malo potrajati dok se tata ne vrati u formu. Kaže, koja je ona jedna stvar koju spalite ili zabrljete svaki put kad kuhate? Uvijek se nešto spali, uvijek se nešto zabrlja. Imao sam šeme gdje sam stavio šećer umjesto soli, imao sam šema gdje sam puno puta zaboravio sol u tijestu. Kad sam radio picu, to tijesto možete baciti. Ono što mi uvijek zagori je prva pica, znači prvo dno pice mi uvijek zagori u ovoj električnoj peći, jer ne mogu toliko dobro tempirati na prvu picu. I onda uvijek prvu picu tako reći žrtvujem, odnosno ja je pojedem, mada ako krenem sa puno nižom temperaturom, recimo trebam negdje otprilike u električnoj peći 350-400 stupnjeva da pečete lijepo picu, znači gornji dio ja uvijek zagrijavam na 450, a donji dio uvijek zagrijavam na nekih 370. I tu mi prva pica ne zagori, ali mi onda kasnije pice onako falim temperature, tako da još tražim taj neki balans, ali ono što mi uvijek zagori je prva pica. Ko je kod nas doma glavni šef kuhinje, a tko je samo stručni degustator? Pa ovako, znači, mislim da smo 50-50, žena ono kuha stvarno ok, ali kuha stvarno super i kad joj se da napravi odlična jela, recimo da ona kuha u većini slučajeva, a tata je ono tipa majstor grila, radim svoje ćevape, svoje pljeskavice, lepinje, somune i svaki put kad se to naprave oduševe se i djeca i žena, tako da ajmo reći 50-50, mada je žena tu ipak malo veći šef kuhinje. Ja sam šef pečenjare, ako ste vidjeli moju pečenjaru, tu je tata šef, pogledajte na YouTube ili na TikToku u svakom slučaju kako pečenjara izgleda, pa ćete vidjeti zašto tata je sam osmislio i davao naputke kako se treba graditi. Ja sam li tip koji ustaje na prvi alarm ili ga odgađam 5 puta, najčešće se i probudim prije alarma, mislim to je teško za objasniti kad si 20 godina, onda je to već malo drugačije, da ti treba 100 alarma da te probude, ali ovako kad si kao tata je 40 godina, onda se budim i prije alarma. Koji vam je omiljen način za pustiti mozak na pašu nakon napornog dana? Pa ja sam 2019. godine, ja nisam siguran je li to 19. ili 20. Znači ja sam 2020. godine u 3. mjesecu kada je startala korona u Njemačkoj doživio ozljedu na radu, točnije povukli su me sa OP-a, odnosno iz OP-a sa anestezije na intenzivno liječenje radi mog iskustva i određenih školovanja koje sam još ovdje radio kako bi ispomagao i tu sam se teško razbolio. Završio sam u komi tjedan dana gdje sam skoro umro. Iz tog procesa imam još teške posljedice koje vučem i koje će vjerojatno ostati doživotno, s kojima se borim, tako da tata ne radi puno radno vrijeme. Imam jako puno stvari koje me smetaju, jako brzo se umaram i tako dalje, no radim, rad mi je smisao života i evo ovaj
znači dio gdje kuham, mada to iziskuje jako puno energije, jako puno svega, tako da to mogu samo raditi u određenim trenucima gdje sam slobodan, gdje znam da mogu tu utrošiti nešto energije kako bih nešto napravio i skuhao. Tako da meni najomiljeniji, odnosno najdražiji dio kada dođem kući jest da legnem na sofu, malo prosurfam i onda ipak spontano zaspim, što svaku ženu nervira kad je muškarac spava na sofi. Koja je najveća glupost na kojoj sam potrošio lovu, a uopće mi nije žao? Znači, to je vrlo jednostavno pitanje za mene, to je dron. Znači, na dron sam potrošio stvarno hrpu love. Mislim, šta znači hrpu love? Puno novaca, puno košta, preko 1000 eura, ali mi nije žao niti centa, iako ga vozim, odnosno letim s njim jednom mjesečno, 2 puta mjesečno maksimalno, jer ne možete letiti gdje hoćete, kako hoćete, tako da sutra dobijem neočekivani slobodan tjedan, kam odmah pakiram kofere i putujem Hrvatska. Jedna destinacija Hrvatska, djeca su mala, 3 godine, 7 godina, jedna jedina destinacija Hrvatska, a sve ostalo, tek kada upoznaju Hrvatsku kako spada, idem uvijek na more, kući, djeda, baka, ovo, ono, striko, ujo, a kada upoznaju dovoljno Hrvatsku, imat će i oni vremena da putuju gdje žele. Koji mi je prvi CD ili kazeta koju sam kupio u životu? Iskreno da vam kažem, nisam kupio niti jedan CD, niti jednu kazetu, svi znamo kako smo to radili kad smo mi bili mladi. Tate 86. godište, znači 40 godina. Nisam nikad kupio prvenstveno zato što moji nisu imali novaca. Ja nisam ni znao da se to kupuje, mi smo to rješavali na drugačiji način. No sve u svemu imao sam i kazete, imao sam i CD-e. Uvijek je bilo frendova koji su imali više love od mene, moji nisu bili nešto imućni, nisu imali uopće love, mene je burazas uvijek, što bi rekla ona poznata gospođa, školovavali, mi smo završavali fakultete i to je to. Tek kad smo si zaposlili, kad smo došli do neke love, smo si počeli ostvarivati neke životne želje, a do tada je bilo sve ono, zato tata i dan danas ima Nintendo. Što se sluša dok se kuha domaće strano ili po izboru šefa? Znači, što se tiče muzika, slušam najčešće hrvatsku glazbu, to vam je tradicionalna slavonska glazba ili su klape, dalmatinska glazba i tako dalje i tako bliže. No, međutim, kada kuham, onda najčešće i snimam, tako da nema glazbe kako ne bi bilo problema sa videima. Kečap na picu da ili apsolutno ne? Ne. Nikada kečap na picu. Znači, u nikakvoj kombinaciji kečap na picu. Isto tako što me strašno nervira kad mi djeca jedu ćevape sa majonezom, ali pokušao sam ih, odnosno sad ih odvikavam od toga i lagano idemo ka vrhnju i čak im šmeka. Koji mi je omiljeni film ili serija koju mogu gledati po 100 puta, nikad mi ne dosadi? Iskreno, obožavao sam filmove kad sam bio dijete, pogotovo Schwarzeneggera, Stallona, taj action žanr, science fiction, brutalni su filmovi bili tada kad smo mi bili djeca. Danas od svih silnih produkcija ne znam kamo bi pogledao i što bi pogledao, tako da uopće više ne gledam filmove, ne znam kad sam zadnji put pogledao film i zadnja serija koju sam pogledao je, ne mogu se sjetiti kako se zove, ali počeo sam bio gledati neku seriju, onda sam ubrzo završio jer svi ti sve te streaming platforme jednostavno idu na živce, previše ih je. Koja je vaša super moć za koju nitko iz vaše okoline ne zna? Mislim, ja sam to već spomenuo 1000 puta, ali ja jako dobro osjećam energiju drugih ljudi. Ne mogu ih procijeniti na prvu, znači možda je to malo kontradiktorno, ali energiju osjetim da li su tužni, sretni, emotivni i znači tu emociju primam strašno i ono što me najviše muči, jako primam emociju drugih ljudi, tako da kada su oni tužni ili kada pogledam neki video na YouTubeu, TikToku ili tako nešto slično i vidim ljude u neimaštini, ta empatija odmah, znači ta energija odmah prelazi na mene i ja se nalazim odmah u toj situaciji, ne znam kako bi vam to opisao, ali suosjećam previše, bi rekao, ne mogu si tu pomoći, jednostavno tako. Jesam li više ono sve planiram u sekundu ili kud me put nanese?
I jedno i drugo. I planiram i kud me put nanese, više kud me put nanese nego što planiram. Osim nekih životnih odluka, njih planiram, ali one me nikad ne idu po planu i sad životne odluke koje smo donijeli ne idu po planu, tako da zapravo kad malo razmislim ništa mi ne ide po planu, niti mi ikad išlo po planu. Gledat ćete puno novih jela, puno recepata, puno projekata, vlogova. Ocijenite najbolje jelo koje je tata napravio na kanalu, da li je to bila pita, da li su to bile mantije, da li je to bio burek, da li su to bile pice. Evo, napišite mi što se vama svidjelo i u kojem smjeru bi dalje trebao krenuti, što želite da vam napravim, da vam pokažem, da vam skuham, da vam ispečem. Biće jako puno mesnatih proizvoda, to je tako, biće jako puno tijesta, biće stejkova, biće ražnjeva, biće svega, što je sasvim normalno. Napišite mi iz kojeg grada gledate videe tatine, evo napišite mi s kojeg grada gledate sad ovaj video tatino predstavljanje. Imam još jedno pitanje za vas, odnosno jedan brzi test. Napišite mi, znači ovako, slatko ili slano, brzo, nema previše razmišljanja, tata kaže slano, tako da to je to.